Evo, drago nam je da smo danas ovdje na polaganju kamena temeljca za izgradnju prve osnovne škole u gradu Petrinji. Zahvaljujemo se mađarskim donatorima. Projekt prve osnovne škole je vrlo bitan za grad Petrinju, a također i za Sisačko-moslavačku županiju. Za prvu osnovnu školu, djeca iz prve osnovne škole, njih 350 trenutno nastavu pohađa u prostorijama osnovne škole Dragutin Tadijanović, osnovne škole koje smo kao Sisačko-moslavačka županija nakon potresa vrlo brzo obnovili da bi otvorili mogućnosti da bi u istu školu onako teškim, otežanim uvjetima se smjestila djeca i prve osnovne škole i osnovne škole Dragutina Tadijanovića. Stoga nam je jako drago da danas krećemo u izgradnju ovog velikog infrastrukturnog objekta koji je vrlo bitan za školstvo Sisačko-moslavačke županije, a kao isto tako i za grad Petrinju. Ako je netko u teškoćama, posve je prirodno da će mu u pomoć priteći njegov prijatelj. To se dogodilo upravo i ovdje u Petrinji, odnosno Sisačko-moslavačkoj županiji, nakon razornog potresa. Pored brze pomoći, trebala nam je i dugoročna pomoć. A u dugoročnu pomoć se uklapa i ovaj školski objekt, odnosno obnova crkava. Vrijednost investicije u Petrinji, odnosno obnova crkve u Žažini, iznos investicije je preko 9,5 milijardi forinti, to jest preko 190 milijuna kuna. A želim još pridodati da je Hrvatska zajednica u Mađarskoj donirala preko 10 milijuna forinti za obnovu jedne druge školske ustanove. A što se tiče završetka investicije, na završetak utječe više čimbenika, prvenstveno su to dozvole. Međutim, do sada tijekom naše zajedničke suradnje s hrvatskim dužnosnicima, oni su nas uvjeravali da ćemo zapravo sve dobiti na vrijeme i da ćemo biti gotovi do 9. mjeseca naredne godine. Ova škola posebno je važna, naime, ta ustanova imat će 20 učionica i sportsku dvoranu. Gradimo budućnost, gradimo opstanak, baziramo se na mladima. Ona djeca koja će pohađati ovu školsku ustanovu, nadajmo se, doprinijet će opstanku i razvoju ovog napaćenog dijela Republike Hrvatske. Veliko mi je zadovoljstvo što napokon mogu stajati na ovom našem gradilištu i što mogu zahvaliti mađarskoj vladi na ovoj donaciji, što mogu zahvaliti u ime svih naših učenika, njihovih roditelja, djelatnika i u svoje osobno ime na ovoj prilici da se izgradi nova škola na novoj lokaciji i da napokon u što kraćem roku krenemo svi zajedno u nju. Evo, hvala svima još jednom koji su bili uključeni, a pogotovo ponavljam mađarskoj vladi i mađarskom narodu koji su ovo financirali. Moramo napomenuti da smo kao Sisačko-moslavačka županija, kao osnivač škola na svom području obnovili 12 škola koje su stradale u potresu. Također za 3 škole smo našli zamjenske objekte, objekte za koje nismo mogli smjestiti škole, koje nismo mogli smjestiti u nikakve druge čvrste objekte, pa recimo srednja škola u Glini ide u modularnim objektima, ali ono što je ključ, bitno je da sva naša djeca na području Sisačko-moslavačke županije potresom pogođenog područja pohađaju nastavu u svojim gradovima, u svojim općinama, što je vrlo bitno, pokazalo se važno da se njihove obitelji nisu iseljavale i da smo uspjeli na taj način pripomoći očuvanju života na ovom našem području, a ovaj je objekt koji će i nadograditi kvalitetu života i obrazovanja na području Sisačko-moslavačke županije. Nadamo da će projekt biti završen u zadanim rokovima.